i barem evo kad se mene tiče osobno. Za zadnje pitanje, a s obzirom da se ulazi u završnicu sezone, osjetite li da sad imate konačno taj neki mir koji je preko potrebno naravno za ostvarivanje bilo kako kvalitetnog rezultata nakon ove pobjede u Splitu, pa i ovih nekoliko rezultata prije da možete maksimalno mirniju. Da, pa mislim, ja sam i do sada osjećao mir. Stvarno što se tiče i kluba i klupske podrške, tu je maksimalna podrška. Nisam ja ni jednom trenutku osjetio neko nepovjerenje. Da je neki ultimatum, ne daj Bože, stvarno od samog početka maksimalna podrška, pa i sada novih ljudi koji su došli, apsolutno su svi za ekipe i stručnog stožera, tako da samo gledamo da budemo što bolji. Ja, to je sve što mogu reći. Rekli ste da ste gledali ovoga njemačkog suca prije utakmice, jednu njegovu utakmicu ste gledali možda Talijana. Jeste njega? Pa Talijan je već sudio. Kad sam bio u Zrinskom, sudio je prvo pretkolo Lige prvaka, Zrinski šerif, tako da imamo iskustva. Čovjek profesionalac, sudi najveće derbije u Italiji, tako da nema, mislim da će biti dobar i sudac, u biti jako dobar, tako da vjerujem da će biti na nivou kao i ovaj prošli. Hajduk nekako djeluje sad, naravno, nakon ovog svega, znamo koja je težina bila i važnost ovog prvog derbija u prvenstvu, u knockdownu sada. Jel još želite, naravno, još dodatno stisnuti, pobijediti ovdje, izbaciti ih iz kupa i onda vjerojatno ono, gurnuti ih u totalno crnilo i možda na taj način riješiti pitanje jednog velikog suparnika do kraja sezone? Dobro, mi uvijek gledamo sebe, mi želimo, gledamo svoje ciljeve, šta mi možemo napraviti, jer samo na to možemo uticati. Idemo, naravno, hoćeš pobijediti, hoćeš proći u finale, vidjet ćemo kako će to sutra izgledati, ali naravno da u derbiju želimo pobijediti, bez obzira na Hajduk. Svatko ima svoje probleme, svatko se bori svojim problemima, ali ja sam trenutno fokusiran samo na svoju momčad.